Dragi prijatelju, nadam se da si dobro i da u londonskoj podzemnoj nije vruće kao što je znalo biti. Oprosti što si tako dugo čekao moju analizu onoga što nazivaš fenomenom MPT. Drago mi je da si u svojim novinama odlučio progovoriti nešto o toj temi jer je priča stvarno zanimljiva. Znam, treba ti prava profesionalna priča, nepristran i odmjeren tekst koji će tvoji čitatelji doživjeti dobrim novinarstvom. Znam i da si istražujući temu čuo da su mu neki europski gradovi zabranjivali koncerte. Dakle, našao sam se s Markom, otvoreno mu ispričao o čemu je riječ i kakav tekst moram poslati u London. Iznenadilo me da je pristao na otvoren razgovor o svom životu, jer su svaku njegovu riječ mnogi izvrtali i politizirali. Naime, često je optuživan za nacionalizam i prenaglašeno domoljublje u tekstovima pjesama. Sigurno znaš da to ovdje, gdje pod zemljom leže deseci tisuća ljudi, ima posebnu težinu. Ali idemo